Hvala lijepa, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jednu sportsku emisiju Sport nedjeljom radnog naslova. Edita, lijepi pozdrav, drago mi te vidjeti. I meni tebe. Dobro. Ja sam odlična, a ti? Sjajno, jer imamo opet sjajnu priču. Naše prijateljice iz odbojkaškog kluba Dinamo, njih ćemo naravno s guštom predstaviti tijekom emisije i naravno na kraju malo o klubu, ali ono što je ključno u ovom izdanju emisije je nogomet, ali i rukomet. Imamo dva sjajna gosta. Jedan od njih je Igor Bišćan, izbornik U21 reprezentacije, a drugi je trener rukometnog kluba Podravka Vegeta, imena i prezimena Zlatko Saračević. U svakom slučaju, puno smo radili po terenu, to je puno važno naglasiti. Budite s nama, 581, 581. izdanje emisije, 14. sezona. Nećemo dužiti, ide head i lagano idemo u glavnu temu. Biti uspješan iz tjedan u tjedan, priznajemo, nije ni malo lagan posao, a vi, naši vjerni prijatelji, posljednjih 14 sezona tjerate nas da budemo upravo to. Stoga, nakon Aljoša Asanovića, Roberta Prosvjedečkog i ostalih zvijezda našeg nogometnog dijela sporta, u studio najgledanije sportske emisije dolazi nam izbornik Vlade U21 reprezentacije, dojučerašnji trener Rijeke, Igor Bišćan. Osim nogometa, pričat ćemo o odbojci, a Kineziološki fakultet u Zagrebu proslavio je 60 godina postojanja. Košarkaši dobili veliku priliku da vide olimpijske igre u Tokiju. HKS izlobirao da u lipnju sljedeće godine igramo u Splitu kvalifikacijski turnir. A za Sport nedjeljom govori glavni tajnik Josip Franković. Ima još košarke, bili smo na derbiju HT Premier Lige, Gorica Cibona. Nema Lige prvaka, ali ima kupa EHF. Rukometašice Podravka Vegete dobile protivnice u skupini, a u studiju nam dolazi trener Zlatko Saračević. Pričat ćemo o sportašima sa invaliditetom, doći našim uspješnim atletičarima. Govorit ćemo i o velikom sportskom izazovu kojeg organizira Hrvatska vojska i naš ratnik Dalibor Delić. Ima toga još, poput predstavljanja ženskog odbojkaškog kluba Dinamo, ambicioznog projekta iza kojeg stoji zlatni trener Nino Matjačić. Ostanite s nama i saznajte što vas sve očekuje u pravoj sportskoj nedjeljnoj priči. Dobrodošli, dragi prijatelji, još jednom, ako ste se sad uključili, Sport nedjeljom, još jedno izdanje. Vaše omiljene sportske, ali sapunice, već smo polako u sapunicama. U svakom slučaju, idemo odmah sa našim gostom. Iznena je čast pozdraviti i dočekati u emisiji Sport nedjeljom. Prije svega prijatelja, velikog nekad igrača, sada sigurni smo u budućnosti velikog trenera. Pokazuje već u ovim prvim godinama svog trenerskog rada da zna svoj posao. Drage prijateljice, hoćemo li zapljeskati? U studiju ulazi Igor Bišćan! Bog prijatelju, dobro mi došao. Izvoli. Ajmo, još, malo, bravo. A kako će pljeskati Dinamovcu ako neće Dinamovke? Dobro, vjerojatno pretpostavljam 99% Dinamovki je ipak tu. To ćemo saznat kasnije. Igore, hvala ti lijepa na dolasku i dobrodošao u emisiju. Hvala vam na pozivu i drago mi je da sam s vama. Kvalifikacije su završile, odmah ćemo krenuti s tim, iako bi ih ostavio malo za kasnije, malo da uđemo u analizu, ići ćemo redom. Poraz protiv Češke, nekako ne vjerujem da je baš tako napravio nekakav turbulentan moment u tvojoj glavi kao izborniku. Kako si vidio tu utakmicu? Znam da poraz je zakomplicirao neke stvari, ali nema predaje. Ma da, apsolutno nema predaje. Da, poraz je neugodan, posebno u toj utakmici u kojoj se činilo da ćemo pobijediti. Na kraju ne samo da nismo pobijedili, nego nismo ni taj bod uzeli. Eto, to je nogomet. Prvo vrijeme smo bili jako dobri. Trebali smo vjerojatno otići na odmor sa više od jednog gola prednosti. Na kraju smo otišli na odmor u egalu i puno energije potrošili, fizički i psihički se dosta istrošili. I na kraju drugo poluvrijeme onako bili u nekim trenucima nedovoljno ozbiljni. To nas je koštalo tog poraza, ali vidjelo se na toj utakmici da imamo grupu mladih igrača koji imaju kvalitetu. I sad treba neke stvari malo posložiti i naravno tu smo mi glavni u stožeru za to i vjerujem da ćemo do kraja uspjeti skupiti dovoljno bodova da u najmanju ruku budemo drugi pa da pokušamo izboriti to europsko prvenstvo. Da.
Pričat ćemo o tome malo detaljnije, jer sam se onako štreberski pripremio za tebe, naravno za to, jer to je prije svega trenutno tvoj posao, ali ajmo mi za početak vratiti se malo, otprilike 48 sati unazad, pa ćemo se prisjetiti malo derbija. Gledao si utakmicu Dinama i Hajduka, nekakav dojam? Pa, slično kao i naša utakmica U21, da. Prvo poluvrijeme Dinamo fenomenalan na razinama svojih igara u Ligi prvaka. Potpuno izdominirao Hajduk, stvorio bezbroj dobrih situacija i na kraju na odmor se otišlo sa neodlučnim rezultatom kontra svake logike nogometne igre. To je stvari kontra svake logike, ali nogomet je takav sport gdje se to zna desiti. A drugo poluvrijeme činilo se da su i oni malo jednostavno se istrošili u svojoj toj u svim tim situacijama u prvom poluvremenu gdje su uložili jako puno energije, nekako utakmica je bila nešto mirnija i u toj utakmici je Dinamo bio dosta bolji, ali Hajduk je uspio sačuvati svoju mrežu i na kraju uzeti bod s obzirom na prikazano na terenu. Jako, jako velik bod. Da. Ajmo sad pogledati, dragi prijatelji, samo kratko prisjetimo se što su rekli igrači Dinama i Hajduka nakon dvoboja. Možda ne rezultatski, ali na kraju možemo reći odlična utakmica, pogotovo s vaše strane. Pa odlična utakmica, stvarno smo zadovoljni, eto, ostaje žal ipak za 3 boda. Ali zadovoljni smo kako smo ušli u utakmicu, od početka smo ih gazili, od početka se išlo stvarno agresivno, visoki pressing, praktički ne znam koliko su puta otpucali na gol osim tog 11-terca, to je ono što nas zadovoljava, naravno prije ovakve utakmice u utorak. Nevjerojatno kako si se ti isprofilirao, pogotovo u posljednjih 6 mjeseci, razigran si? Pa mislim, ja sam uvijek vjerovao u sebe, u svoje mogućnosti, mislim da je ključno sve te stvari što su mi se događale, možda neka, ajmo reći, i ozljede i neigranja, sve me izgradilo kao i igrača, kao osobu karakterno, a sad, ajmo reći, glavni ključ toga što je došao trener koji mi vjeruje i to je ono što me, ajmo reći, dovelo do ovdje. Brzo se okrećete dalje, važna utakmica, utorak, Atalanta? Pa naravno, brzo se okrećemo dalje, imamo 3 dana za pripremit se, dobro se odmorit. Ovo je, ajmo reći, jedna dobra uvertira, mislim da smo pokazali da smo u odličnom stanju nakon ove pauze i nakon Rijeke, tako da... Josip, djeluje ti mi zadovoljno nakon utakmice? Pa je, moramo biti zadovoljni, mislim da smo odradili jednu pravu mušku utakmicu, agresivnu, borbenu i čestitao bi svojim momcima i suigračima, mislim da je od prvog do zadnjeg igrača, svi su dali svoj maksimum. Dugo te nije bilo? Pa nadam se da su ozljede iza mene, dugo sam se borio s ozljedama i prolazio sam i bilo je teški trenutak, ali zahvalio bih se ovim putem treneru Damiru Buriću što mi je ukazao povjerenje. Bilo je jako teško sastaviti, organizirati ovu utakmicu. Falilo nam je jako puno igrača. Nismo trenirali, ajmo reći, optimalno, jer dosta igrača nije bilo na treningu. Utakmica je došla u petak. Za nas je već to malo problem, a kad ti nedostaju 4-5 kvalitetnih igrača. Ali ja mislim da ovi momci koji su danas bili, pokazali su da žele, jel, borbenost, zalaganje, volju. Tako da, ajmo reći, na bazi ovog drugog poluvremena, kad smo promijenili organizaciju igre, iščupali smo, izvukli smo taj bod. Bruno Petković, poput Harry Kane-a. Bruno, čestitam, briljantno je bilo danas. Pa Harry bi vjerojatno zabio. Pa gledajte, nisam došao na neku pistu i ne računa se ta ljepota i ta atrakcija se ne računa ako nije u smislu rezultata. S obzirom da nisam danas zabio i da nismo pobijedili, to su sve stvari koje će ostati zapamćene dan, dva, a poslije toga jedina stvar koja vrijedi je rezultat. Koji na kraju krajeva taj kakav je i prihvatit ćemo. Ali dobro se osjećate kao ekipa, razigrani ste? Pa jesmo, stvarno, sinergija je sve bolje i bolja svakim danom. I ovi mladi igrači i talenti se sve više uklapaju u momčad. Mi surađujemo sve bolje i bolje, stvarno rastemo momčadski i individualno iz dana u dan. Može li se do pravog rezultata u Italiji? Pa uvijek idemo na pobjedu, ali mislim, glupo je reći 4 dana prije utakmice da je prerano za analize, ali prespava danas noć i od sutra počinje. Bio si u Italiji, kako se osjećaš tamo? Pa lijepo, već sam tamo i domaći, malte ne. Tako da ono, dobro je, dobro se osjećam. Evo ga, dragi prijatelji, dobrodošli.
ako ste sad došli u emisiju Sport nedjeljom, a vjerujem da ste od početka s nama, Igor Bišćan, izbornik U21 reprezentacije s nama. Evo Igore, malo smo čuli, prisjetili se u stvari kako je to izgledalo nakon derbija iz promišljanja samih aktera susreta. Ajmo samo malo prokomentirati najprije Hajduka, iako ćemo kasnije imati pomalo jedan na jedan, kažemo tako, sa Damirom Burićem, trenerom Hajduka općenito. Hajduk, koliko god ta tablica pokazivala optimizam, to je drugo mjesto, ti 4 boda, iako Dinamo ima utakmicu manje, ne želeći naravno dekuražirati Hajdukovce da paše, što je interesantnije prvenstvo, svima nama je bolje, ali dojam je zaista da Dinamo i na ovoj utakmici je pokazao da je barem 2-3 koplja iznad Splićana. Pa je, mislim da su toga svjesni svi realni ljubitelji nogometa, bez obzira za koga navijali. Mislim da bi trebalo na neki način i tim onim najžešćim navijačima Hajduka biti jasno da nije realno da ova ekipa Hajduka uđe u ravnopravnu borbu sa ovako kvalitetnim Dinamom. Pa možda će jednom kad bi to shvatili, možda bi bili manje kritični prema svojoj ekipi, pa bi i onda i oni lakše mogli pokazati što zaista znaju. Tako da Dinamo je sve za sebe, Dinamo iz utakmice u utakmicu to potvrđuje. A Hajduk uz Osijek i Rijeku, još ako im se priključila Lokomotiva i Gorica, će voditi borbu za ta mjesta u Europi. U Europi, da. Dinama čeka, recimo tako, stvarno, koliko smo ih već, ti si ih puno više nego mi, doživio tih sudbonosnih utakmica, velikih utakmica, utakmica koje određuju na neki način život pojedinog sportskog kolektiva protiv Atalante na Milanu, na San Siru. Ovakav Dinamo, što je rekao Petković, bez obzira što nismo pobijedili, ovakva jedna igra nam daje energiju, daje nam elan da stvarno možemo uz jednu malu dozu sreće napraviti povoljan rezultat koji bi bio stvarno iznimno značajan za hrvatski nogomet prije svega. Apsolutno. Mislim da imaju ozbiljne šanse. Ove utakmice koje su igrali do sada u Ligi prvaka im daju za pravo da vjeruju to i navijačima, ne samo njima. Siguran sam da će velik broj navijača otputovati u Milano, dati im podršku, što oni apsolutno zaslužuju i što situacija jednostavno zahtijeva, ajmo reći. Tako da, lijepa prilika da napravi još dodatan iskorak nakon onog prošlogodišnjeg koji je bio isto povijesni. I, mislim, jednostavno, s obzirom na to kako izgledaju i kako igraju, nekako smo svi pozitivni u vezi toga. Dinamo nije slučajno ova godina, odnosno protekle godine, da se sad na neki način, da je to eskaliralo u pozitivnom smislu riječi, da Dinamo je konkurentan na najvišoj nogometnoj razini europskim klubovima. Stvaralo se kroz tu Europsku ligu prošle godine, već se dalo nekakve naznake da će Dinamo biti dobar. Bjelicin rukopis se definitivno vidi. Znači, trener je strašno, strašno bitan i to je ono što mi cijelo vrijeme u emisiji Sport nedjeljom naglašavamo, da nije samo Bruno Petković ili Ivanušec, nego je i Bjelica i trener jednako zaslužan za ovu jednu priču. Kako te se dojmio Bjelica? Evo, zanima me tvoje mišljenje. Ma, apsolutno istina da su velike zasluge za sve ovo što Dinamo prikazuje njegove, jer bilo je puno trenera prije koji nisu uspjeli, treba biti realni reći, napraviti od Dinama stabilnu ekipu, konkurentnu ekipu, ekipu s glavom i repom. I Dinamo je iz utakmice u utakmicu izgleda sve bolje i konkurentnije, a pričamo na nivou Lige prvaka, što je bio cilj i nekakav san svih onih prijašnjih godina. I po meni su bili uvjeti da se to i ostvari prije, ali izgleda da je trebao doći neko poput Nene da stvari stavi na svoje mjesto uz nekakve, ajmo reći, možda sretne okolne okolnosti. Napravio je to što je napravio i na tomu treba u svakom slučaju čestiti. E sad, kako često je dita kad dođu nam imena, poznata sportska imena, ne samo iz nogometa, ali recimo Aljoša Lasanović protekli tjedan, pa Robe Prosinečki prije toga. Sad je Igor Bišćan tu. Često volimo pitati kada napravi se dobar rezultat ili ako nije dobar rezultat, pa da dobijemo evo našim gledateljima, da educiramo u krajnjoj liniji, da malo drugim notama sviramo ove naše sportske stihove u emisiji Sport nedjeljom. Što ti kao trener, Igore, vidiš da je forte Nenada Bjelice? Što on to dobro radi, osim što je, naravno, svjesni smo da je ekipirao ovaj sastav Dinama?
Pa mislim da je osnovna zadaća trenera organizirati kolektiv, ekipu, dati neke jasne smjernice u igri, u ponašanju, zahtjeve i principe igre i onda će oni kao ekipa djelovati onako kako trebaju i automatski će u toj ekipi iskakati pojedinci koji imaju kvalitetu koju u toj ekipi dosta njih neosporno ima. I jednostavno Dinamo je zbog njega od prvog dana se vidjelo da je to drugačiji mentalitet, drugačija ozbiljnost i disciplina u igri. I onda ta kvaliteta koju, i talenat koju neosporno ova ekipa ima, mislim u toj ekipi ima sasvim sigurno neki 4-5 van serijskih igrača i vjerojatno će svi oni kroz 6 mjeseci, godinu, 2 dana završiti u vrhunskim europskim klubovima, onda to čini razliku. Bruno Petković, jučer smo gledali, moramo ga naglasiti, i uvijek se osobno posujemo pepelom kad pogriješimo, jer nismo bezgrešni, naravno, niti smo ljudi koji znaju apsolutno sve. Bruno Petković je jedna od naših, recimo tako, pogreški. Sjećamo se kad je otac govorio da njegov sin je dobar, vjerujte mi, dobar je, treba mu dati podršku. Ja govorim ocu, pa znaš, ova di, kao igra, pa joj, pa sad ga vodi u Englesku, pa ga vodi u Italiju i tako dalje. I to smo Brunu rekli kad smo bili na jednoj kavi slučajno. Ja govorim, ti si naša najveća pogreška i oprosti, nasmijao se. Ali čovjek stvarno, jučer gledam kao da je, kao da je došao NBA igrač u evropsku košarku, ali NBA igrač ne na zalasku karijere, nego ono Michael Jordan u najboljim danima, po 2-3 igrača na leđima i to vrlo elegantno otrese igrača koji je u klubu koji je, eto, 4 boda iza Dinama. Sjajan igrač u reprezentaciji, u klubu i ono što smo saznali jučer, među 5 najtraženijih igrača trenutno u Europi po Transfermarktu. Pa da, ali ni ne čudi jer ova dominacija koju je pokazao jučer u derbiju, što nije ni malo lako, on tu dominaciju pokazuje ne samo u domaćem prvenstvu, nego i u utakmicama reprezentacije, koji je jedan nivo više, a i u utakmicama Lige prvaka koja je, ajmo reći, skoro pa najveći mogući nivo. Mm-hmm. Što znači da je taj dečko dosegao jednu razinu koja postaje automatski zanimljiva i najvećim klubovima na svijetu i sasvim sigurno ako ga ne daj Bože, osim ako ga ne daj Bože spriječi ozljeda, da će on u vrlo skorom vremenu doći u jedan od tih klubova. Gledali smo sada, ali sad je već prošlo, ćemo vrlo brzo vidjeti kadrove Igora Biščenaka koji je slavio na Rujevici. Prije Rujevice, ja bi ipak još malo o Hajduku iz razloga toga što nemamo priliku tako često dobiti trenera Damira Burića. Pa evo, Vlado Turković je iskoristio priliku da porazgovara sa trenerom Hajduka, ali ne o derbiju, nego općenito kako mu je u splitskom klubu. Kako je biti trener u Hajduku? Pa lipo, lipo je biti trener. Ja sam jako ponosan i sretan da sam trener Hajduka. S druge strane, jako puno izazova i na tim stvarima se jedan trener uzdiže, jel, i dobija samopouzdanje ili pak ide u drugom pravcu. Kod mene je već nešto drugo. Ja imam malo više iskustva što se tiče toga, tako da znam neke stvari, znam se nekako nositi s tim stvarima i tako da mi je fokus uvijek momčad i to se vidi. Kakav želite Hajduk prema kraju sezone? Koji su ciljevi? Pa gledajte, mi smo ako ste vidjeli na početku sezone, ja mislim niko ne bi stavio kunu na nas da ćemo biti odmah druga momčad, pogotovo još nakon one utakmice protiv Zire. Ali evo, mi smo svoj radom došli do drugog mjesta, bili smo dugo vremena i prvi. Gledajte, jednu stvar, to niko nije očekivao od nas. Svi su očekivali vidjeti Osijeka i Rijeku ispred nas, što se tiče kontinuiteta, kvalitete momčadi i svega. Ali eto, mi smo tu gdje jesmo, mi smo zadovoljni da smo tu, da se borimo za vrh, da se borimo za cilj koji je pred nama, jel? Tako da mi smo još uvijek u igri i mi se ne predajemo i to je ono što krasi našu momčad. I samo još zadnje pitanje, navijači ponekad nestrpljivi? Pa dobro, navijači, Bože moj, ja ih potpuno razumijem. Kad bi vi toliko godina čekali nešto, onda moramo imati razumijevanja za navijača. S druge strane, navijači isto znaju objektivitet naš, di smo mi, šta se može, koliko možemo mi, jel? Vi ste vidjeli momča Dinama, kvalitetu, vi znate budžet Dinama, vi znate šta je. Sad kad vi jedan put pobjedite, jedan put igrate nerješeno, ja mislim,
da mnogi još ne znaju u stvari koliko je to kompleksno i teško. Tako da opet pohvale mojim momcima na borbi, na zalaganju. I mi ćemo pokušati izvući maksimum iz momčadi, to je sve što mi možemo. A na ostalo ne možemo mi djelovati i zato mi kao momčad rastemo na ovim utakmicama. Vidi se opet zajedništvo koje je u kabini, koje je van kabine, a koje se prenosi na terenu. Ok, evo ga, čuli smo Damira Burića prije komentara. Naravno, evo, upravo naš tjednik Max, naš medijski partner, objavljuje priču o Bruni Petkoviću. Zabija iz svih pozicija, škaricama, petom, asistira, okrenut leđima, kroz noge. Ali nešto što je isto vezano, interesantno za Hajduk, osim naravno invazije na San Siro gdje vjerujemo da će biti podrška Dinamu za još jedan uspjeh u Ligi prvaka, intervju sa Tomislavom Rukavinom, izbornikom u 17 selekcije. Isto spominje Bjelicu, ali jedan vrlo interesantan podnaslov kaže: Zdravko Mamić je bio i 2003. i 2004. u Dinamu, pa smo s Hajdukom bili dva puta prvaci za redom. E to je ono što nekako je na tragu, čitajte naravno Max, gledajte Sport nedjeljom i Igora Bišćana danas, to je ono na tragu što je rekao i Damir Burić. Ljudi možda nisu svjesni da odigra pobjedu u Splitu, da odigra 0-1-1 u Zagrebu, ali dojam je, čovjek je svjestan da koliko je Dinamo, da je Dinamo jednostavno Porsche u ovom trenutku za Hajduk, ali možda oni koji su oko Hajduka, jeli, možda još gledaju te stvari ružičasti na očima, nadaju se, u stvari trebaju biti realni. Pa da. Sve je rekao čovjek. Da, sve smo iskomentirali. Da, ok. Imamo jedan detalj koji je meni posebno ovako ostao šokantan, ali već je priča otišla predaleko, to odlazak iz Rijeke. Iznenadio je sve, sad je to priča koja je već past tense debeli. Možemo li sad sa otklonom nekako sagledati? Dok smo pričali u jednom trenutku, vidjeli smo kadrove i tvog Slavlja, koliko su te igrači prihvatili, kako si bio 200 na sat u tom klubu, dao si sve od sebe, uživao si u poslu, ali jesu li oni izvan poslovni segmenti bili odlučujući? Ha, mislim, već sam to... Ali onako sa hladne glave, evo, to sam djelačio. Pa da, pa mislim, nekako mi je žao što sad ta cijela moja priča oko tog kluba i mog perioda tamo nekako dobio nekakav negativan prizvuk, zato što to nekako ne bi bilo primjereno i pa ni pošteno prema sve ono što su moji suradnici, ja i ljudi u klubu u tom periodu radili i što smo uspjeli ostvariti i napraviti. Tako da ne bi se previše vraćao na to. Puno, puno više je bilo lijepih stvari i puno dobrih rezultata i uspješnih stvari, ali naravno neke stvari nisu funkcionirale i u nekom trenutku čovjek jednako više ne vidi smisla u svemu tome ili ne dovoljno smisla da bi prolazio kroz to. Nema nekakvog onog ljudskog, znači ne profesionalnog, sad profesionalnog Igor Bišća, nego nema onog ljudskog onoga sad, aha, evo vidite kako je kad nema Igora Bišćana, kako to izgleda? Ne gledaš na takav način? Ba ne, mislim da ipak smo ljudi u nekim godinama koji drugčije gledaju na život i na stvari, jer veselica je tuđoj nesreći nikad nije lijepo ni pametno, jer ko zna šta te čeka iza ugla. A osim toga, većina tih ljudi je ostala nakon mene tamo i u klubu i igrača s kojima sam uspio stvariti. Ja vjerujem ipak dovoljno dobar ljudski kontakt da bi bilo stvarno od mene neljudski da im želim bilo što loše. Emisija Sport nedjeljom je nacionalna emisija, gledaju nas svi, gledaju nas u Rijeci, pa moramo se malo i obratiti našim Riječanima i navijačima Rijeke. Je li nešto po tebi sad što vidiš, je li nešto promijenjeno u sustavu, kako drugačije, jer Rijeka drugačije djeluje sada? Mislim, rezultati ne idu u prilog bilo kakvom... Pa mislim da nije pametno sad da ja bilo šta o tome pričam, to je jednostavno stvar nekih drugih. U ovom trenutku ja sam svoje završio tamo. Da. Danas, sutra, ponovno, ikada u Rijeci, nikad ne reci nikad, jel? Pa nikad ne reci nikad, da. Znači, to je dokaz da nisi zatvorio vrata i za sebe, da ti je savjest čista. To sam ti joj reći. Da. Dobro, ja posljedan daje odgovor zato što Igor je vrhunski profesionalac, ali evo, ja moram sad kao vrhunskom profesionalcu pružiti priliku da čuje što je Aljoša Asanović rekao za tebe. Ja ću se vratiti malo na Rijeku. Mislim da su napravili veliku grešku, jer mislim da je Igor Bišćan jedan od
najtalentiranijih mladih trenera u Hrvatskoj. Vidim da mu je bilo teško raditi pod tim uvjetima, jer evidentno da financijska situacija više nije na onom nivou kao što je bilo u doba gospodina Keka. I Keka, pardon. Da. I teško je raditi u tom okruženju. Plus navijači nisu napravili baš neku dobrodošlicu njemu i njegovom stožaru. Evo ga, Aljoša Asanović, biranim riječima, govori o Igoru Bišćanu, ali Igore, sad ću ja tebe malo zajedno sa Editom pretresti ovako u finišu razgovora. Pazite ovo. Porazi Češka i Slovačka doma, to ne ide sve tebe naravno, ali govorimo o mladoj U21 reprezentaciji. Inače, riječ je o kvalifikacijama za Euro, ako manje pratite U21 reprezentaciju. Samo Češka da te prekinem, nije Češka i Slovačka. A jel? Ja ostao u onoj staroj državi. A to su te godine, malo prije si spominjao u nekim godinama su, znaš. Škotska i Češka, lijepo piše Škotska i Češka. Evo, jel piše Škotska i Češka? Evo. Da, da. Dakle, lapsus lingve. Češka prva 11 bodova, druga Grčka 10 bodova, treća Škotska 8, Hrvatska 6, Litva 4, San Marino očekivano 0. Sljedeća utakmica je protiv Škotske 27.3. sljedeće godine. Vratimo se sad na ovu kratku priču. Kad si otišao iz Rijeke, jesi li znao da ćeš dobiti ponudu ili jednostavno se dogodilo s petom okolnosti odlazak, ponuda? Pa bilo je nekakvih govora o tome da su savezi zainteresirani za mene, da. Ali nisam bio 100% siguran. A je to nešto mijenja sad u konceptu tvoje ideje? Ti si nekako, nisam stekao dojam, ili sam možda grešim, ispravi me, da si htio, da tebe klubski nogomet najviše zanimao, jel? Biti trener? Pa mene zanima trenerski posao. Generalno, da. Splet okolnosti je jednostavno napravio to da, eto, da napustim Rijeku i da mi se ponudi ova uloga, što ništa ne definira dugoročno, tako da eto, to je još jedno novo iskustvo. Iskreno, vjerojatno se ja vidim u klubskom nogometu, bar u ovoj fazi moje trenerskog posla, jer sam relativno nov i mlad, ali eto, tako je ispalo i za sad sam tu, pa ćemo vidjeti kako će i kako će to ići dalje. Edita, jesi nešto htjela? Rekla si mi da imaš želju u 21 reprezentaciju postaviti ili ću ja opet morat, ha? Pa možeš ti, ali ja bih pitala, znači, u vezi sada ovo bilo, znači, taj poraz protiv Češke, okay. Što je li mijenja to kako stvari, što sad čeka nas dalje, pa, što moramo napraviti dalje? Pa morat ćemo praktički većinu utakmica do kraja pobijediti ukoliko želimo taj plasman na Euro. Situacija na tablici nije bajna, mislim treba biti realan i to reći. Zaostali smo i to dosta i svaka iduća utakmica nam je praktički imperativ da se mora pobijediti, što je uvijek jako teško, ali rekao sam na početku da vjerujem u te dečke, jednostavno oni svojom kvalitetom mi ulijevaju to povjerenje, tu vjeru i borit ćemo se najbolje što možemo do kraja. Prva sljedeća, rekli smo, stepenica je Škotska u gostima, ali ovako kad gledam, znači Grčka je dobila u gostima Škote, Škoti su igrali 0-0 protiv Češke u gostima, dakle Češka, Grčka 1-1, znači pretpostavka naravno Češka, Grčka, Škotska i mi borit će se za te pozicije. Učini mi se da po ovim rezultatima da je to sve negdje tu, jel? Pa je, ove tri ekipe osim nas, Škotska, Grčka i Češka su baš onako natjecateljski posložene, tvrde, čvrste, ne umiru o ljepoti, niti pokušavaju previše riskirati. Dokaz su svi ti rezultati gdje je Škotska pobjedila nas u gostima, pa opet gubi doma od Grčke. Grčka se nekako sretno provlači na sebi svojstven način, onako kako to Grci najčešće i rade. Tako, treba biti pametan jer mislim da mi smo najkvalitetnija momčad u svakom slučaju, posebno po pojedinačnoj kvaliteti u toj grupi, ali ukoliko ćemo biti onako previše riskirati i igrati naivno kao što smo u jednom dijelu utakmice sa Češkom igrali ovdje, onda nećemo naplatiti tu svoju kvalitetu, nego ćemo se mučiti i igrati onako kako to ovim protivnicima odgovara. Tako da, ali mi smo sad u situaciji da moramo jednostavno pobjeđivati. Nama remi više nisu dovoljno dobri, tako da treba naći nekakav balans u toj cijeloj priči.
Kažeš da smo individualno najkvalitetnija ekipa i ja se s tobom slažem, potpisujem sve to skupa, ali ono što je vrlo važno, naravno da je jedna promjena opće stajališta prema U21 reprezentaciji i nastupima igrača za tu selekciju u godinama koje su iza nas, to je po meni najveća pobjeda da nema otkaza ili su otkazi opravdanog karaktera. Prije je bilo ono U21 reprezentacija, ako da te vodim na streljanje, na Bože dragi. Ali sad je čast igrat. Među ovom tvojom ekipom ima li tu igrača, a siguran sam, evo recimo jednog da bi ja odmah uzeo sebi, ima igrača koji će danas sutra legitimno zatvoriti priču koja će se dogoditi u rupama seniorskih vatrenih, kažemo to tako, kad dođe opet do neke smjene generacija nakon Eura. Ovdje ima materijala? Ma, apsolutno da ima, da, sigurno. Ma, mislim, ovako, sad u ovom trenutku njihovih karijera možemo bez problema nabrojati sigurno 3, 4, 5 njih. Koji mogu odmah? Koji bi mogli vrlo brzo. Uh-huh. Teško je procijeniti kroz par godina kako i gdje će oni biti, kako će izgledati, ali potencijal je tu u svakom slučaju. Neki će prije, neki će možda malo okolnijim putem i duže, ali u svakom slučaju mislim da iz ove generacije će sasvim sigurno na kraju da ćemo dobiti 3 do 4 reprezentativca. Vidiš kako je ugodno razgovarati s Igorom Bišćanom, barem meni, ali i tebi vjerujem kad je s jedne strane Ante. Ti si navikao imati Ante uz nas, jel tako? Jesam, da. Tvoja ekipa, tvoj stožer tebe prati, mislio sam na Antovića, pozdravljam ovim putem. Zadovoljan si, dobra ste ekipa? Pa jesmo, onako mladi smo, sličnih, ajmo reći, backgrounda, sličnog sportskog puta. Uz nas još par tvojih difovaca, tako da ajmo reći da smo se dobro posložili. Mislim, radimo skupa i dobro nam ide. Za kraj, definitivno, Europsko prvenstvo nam je tu. Mislim na velike vatrene, jel? Ja ih tako zovem. Još jedno veliko natjecanje za Hrvatsku. Opet će se pričati o nogometu. Opet ćemo imati razloga trošiti tintu, figurativno kazano. Jedan veliki uspjeh Zlatka Dalića. Dalić, Bjelica, Bišćan, Bilić. Pomozi mi. Da ne fali Tudor. Tudor. Daj još nekoga. Ima nas na karti, ali nećemo govoriti o Ivankoviću i ekipa, pa i Zoranu Mamiću koji je napravio sjajne rezultate. Sve na Juriću, evo viš sad to meni polako ide. Ima nas sve više. Niko Kovač, bravo, hvala ti na asistenciji. Nismo poznati u svijetu više samo po nogometašima i po Liverpoolu i tako dalje, nego sad zaista imamo naše predstavnike u strukovnom dijelu na visokim razinama. Nogomet pobjeđuje. Hrvatski? Pa, sigurno da. Pa dobro, mi smo nogometna nacija i nekako je to i logično. I ovaj plasmana Euro sigurno će još doprinijeti toj cijeloj pozitivi vezanoj za naš nogomet. I naravno da treba čestitati izborniku, svim njegovim ljudima u stožeru i na kraju najvažnijima, a to su igrači koji su ponovo napravili fenomenalan uspjeh i sad nestrpljenjem očekujemo prvo izvlačenje grupa i onda sam Euro. Igore, hvala ti lijepo na dolasku u emisiju. Uvijek ovako mi lijepo prođemo sve, malo zasolimo, ali gledatelji su sigurno zadovoljni. Evo, imamo još jednog uspješnog trenera u emisiji Sport nedjeljom. Hvala na dolasku, hvala na vremenu. Pozdravi cijeli svoj stožer, puno sportske sreće. Sport nedjeljom uvijek je uz nogomet. Evo, sad ćemo još više biti i uz mladu reprezentaciju kad znamo da si ti taj koji vodi ovu našu selekciju. Hvala ti na vremenu i na dolasku u emisiju. Kao. A mi, može, bravo, ja sam poravio. Pa naravno, ja veliki pjesak. Ali veliki pjesak zaslužuje i, kažemo to tako, upravljačka struktura Hrvatskog košarkaškog saveza. Zašto? Izlobirali su najprije da dobijemo wild card, odnosno pozivnicu za kvalifikacije za olimpijske igre u Tokiju, a nakon toga i da budemo domaćini jedne od skupina. Saznaćemo u sljedećem tjednu koji dolazi ko će biti sve u Spaladium areni u Splitu uz hrvatsku reprezentaciju. Glavni tajnik Josip Franković imao je potrebu dvije rečenice kazati samo za Sport nedjeljom, a nakon toga ćemo otići vidjeti kako mladi košarkaški trener Josip Sesar je izgubio utakmicu protiv Cibone. Imamo puno toga još do kraja jer u studiju nam dolazi, kao što smo i rekli na početku emisije, i legendarni rukometaš, trener Podravke, Zlatko Saračević. Ostanite svakako s nama. Kako postaješ najbolji? Važno je
Važno je samo pouzdanje. Tražiš ravnotežu. Stisneš zube i kad je teško. Pokušavaš iskoristiti svaku priliku i dati najbolje od sebe. Premium Visa kartica. Samo u grupi Privredne banke Zagreb. Ispitaj. Istraži. Isprobaj. Izvidi. Skloni se. Isplivaj se. Ispuši se. Zavuci se unutra. Izvuci se van. Pogledaj. Pogledaj opet. Slijedi kompas i izgubi se za svijet oko sebe. Jer svaki dan otkriješ nešto novo. KTC i Marodi u zajedničkoj akciji. Kupnjom Marodi tjestenine u KTC centrima doniraš jednu kunu domovima za djecu bez adekvatne roditeljske skrbi. Sudjeluj i ti, jer naši mladi zaslužuju velike stvari. Vašeg uspjeha. Izaberi svoj put i koristi Kubo Quest ili Quest Lite. Budi slobodan, smoći se, planinari ili bicikliraj. Održi formu, trči, vježbaj i prilagodi svom stilu. Prvi mobitel za sportaše dostupan je u Semarku. Bod do boda i čekate Škoda, znači da je velika nagradna igra počela. Skuplje bodove vjernosti u automat klubu Ribaj Stars Varaždin i osvoji automobil Škoda Fabia Edition. Ukupna vrijednost nagradnog fonda iznosi 130.000 kuna. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Najveći neprijatelj svakog izbornika je dobro. Dobro nije dovoljno. Mora biti odlično. Naći pravu mjeru i paziti baš na svaki detalj. Nikad stati i od svih, u svakom trenutku, beskompromisno tražiti maksimum. Jer onda je samo nebo granica. Zato je takva i moja kartica. Premium Visa kartica. Samo u grupi Privredne banke Zagreb. Jok, ajde, na neki način možemo kazati da smo konačno malo dobili osmijeha na lice. Nekako vedrina je tu prisutna iz razloga toga što je, znali smo da imamo priliku za ove dodatne kvalifikacije za olimpijske igre, ali evo, domaćinstvo smo dobili, prve impresije su već dane, ali evo sad kad se emocija slegla, znam da čekaju neke nove akcije, ali ajmo se vratiti. Dobra je priča, priča koja nudi opet jednu pozitivu u hrvatskoj košarci. Apsolutno, to je izuzetno snažan turnir. Manifestacija u rangu evropskih i ja ću reći jače od kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Ono što svakom pokloniku sporta, ljubitelju košarke kvalitetne će biti na određen način omogućeno da se takav turnir igra u Hrvatskoj i takav spektakl je po meni neizbježan s obzirom na reprezentacije koje su ostale u bubnju. Mi sad ne možemo govoriti koje su, 27.11. je taj ždrijeb u Ženevi, ali definitivno jedna kvalitetna priredba i mislim da bi mogli dobiti jedan i vrhunski ambijent, tako da sve ono što je košarka dugi niz godina trebala, eto, prilike da se to ostvari. A činjenica je da praktički se mi jedina federacija, ajmo reći, u takvim kolektivnim sportovima koji ne možemo u kontinuitetu koristiti naše najbolje igrače. I to je bila ideja vodilja da
Da jednostavno se napravi takav turnir u Hrvatskoj, da ljudi vide sve te naše najbolje igrače, da napravimo onu pravu feštu i ako Bog dragi da, uz pomoć svih nas, da jednostavno iznjedrimo taj ulazak na olimpijske igre. 27. ćemo znati naravno s kim smo. Prva ekipa, najbolja ekipa, najbolji sastav ide dalje od 6. Ali daj mi samo reci, je li bilo potrebno lobiranje za ovako nešto? Apsolutno, to su, pazite, bitan je bio i ranking sistem, na koji način će se on određivati, to se rješavalo za vrijeme svjetskog prvenstva u Kini, na koji način se valorizira šta se napravilo zadnjih 8 godina, isto tako niz okolnosti koje utječu na takve situacije, tako da, radilo se sigurno godinu dana i mislim da je FIBA na određen način isto tako imala i u vidu da je Hrvatska ovakvim sistemom bila hendikepirana i to je recimo uzeto isto tako u obzir. Ja? Ono što ja mogu sad u ovom trenutku naglasiti, a to je da u ovom kratkom periodu od kad je izašla ta situacija za kandidaturu, da jednostavno smo imali izuzetnu podršku i Vlade Republike Hrvatske i Splitsko-dalmatinske županije i grada Splita i samim tim sve te poteškoće koje u datom momentu postoje oko dvorane u ovom periodu ćemo rješavati. U 2020. godini prije toga nas čekaju i kvalifikacije za Europsko prvenstvo. Jedan izuzetno važan test, to je jedan od razloga koji treba maksimalno shvatiti i maksimalno se tome dobro pripremiti. Nije još određeno domaćinstvo koje ćemo odigrati u drugom mjesecu ovdje, ali jedna stepenica koju treba preskočiti da bi se još bolje pripremili za predolimpijski turnir. Jel vidiš malo onako svjetlo na kraju tunela? Pa dobro, nije, ne mogu reći, znaš, ja sam zadovoljan kako naša liga ide. Ljudi to ne vide u datom momentu zato što je bila maksimalno devastirana, ali činjenica da ona radi svoj progres u 4 godine. E sad, u budućnosti ona bi trebala za ovakve windowse koje govorimo u drugom mjesecu, ona bi trebala generirati neki 5 igrača i značilo bi da radi vrhunski posao. I to je nešto što možda... Možda neću reći da prolazi ispod radara, ali je to nešto na što smo mi bili primorani zato što je to nama potreba. I jako je veliki problem bio i košarci što praktički 15 godina nemaš nacionalnu ligu, izgubio se taj nacionalni identitet i onda se jednostavno izgubi i bazen tih igrača. Teže dolaze do šanse, teže se razvijaju, tako da i to je jedan projekt koji ide dobro, ali kažem, još mu treba vremena da sazrije. Košarkaški dvoboj Gorice i Cibone označen je kao derbi susret 9. kola HT Premier Lige. Vukovi su u Veliku Goricu došli sa savršenim nizom 8 pobjeda, dok je Gorica nakon startnog poraza od Splita nanizala 7 pobjeda. Već u najavi utakmice bilo je vidljivo kako će jedan niz biti ipak zaustavljen. A zaustavljen je onaj Cesarove družine, koja je dojma smo ostala malo dužna. Znala je to Cibona iskoristiti te na kraju slavila su uvjerljivih 75-50. Posebno upečatljivu utakmicu u dresu Cibone odigrao je najmlađi na terenu, Roko Prkačin, koji je ubacio 14 koševa, te je bio najefikasniji igrač Cibone, za koju su svi ostali igrači upisali se u strijelce. Goričke košarkaše s 10 koševa predvodio je Misla Brzoja. A sigurno da smo odigrali dobru utakmicu, maksimalno ozbiljnu, čestan igračima na pobjedi. Znali smo da je Gorica talentirana i da su zabijali dosta poena protiv svojih protivnika, međutim mi smo i večeras sveli na 50 poena kući, to je ozbiljan rezultat i ništa, idemo dalje, nas čeka već unutar 40 sati već druga utakmica i put do Beograda, tako da teško je, ali igrači su ponovo pokazali taj jedan pravi karakter i kako se trebaju ponašati pravi sportaši. Prije svega mislim da je igrače opteretila to priča o derbiju, jel? Mislim, daleko smo mi od derbija. Mi moramo raditi svaki trening, svaku utakmicu, moramo raditi košarku da bi mi mogli se približiti ovom intenzitetu i ritmu koji je danas prezentirala Cibona. Prije svega mislim da nismo ušli na pravi način utakmicu, da smo iz meni nepoznatog razloga čak se prestrašili Cibone. Koliko je god Cibona bila danas dobra, mislim da smo i mi puno pomogli sa svojim nekim
izborom dodavanja, sa selekcijom šuta i još tim nekim stvarima. I Cibona je danas zasluženo dobila. Dalje slijedi Zadar u gostima, još jedan veliki izazov, još jedan teški protivnik i još jedna prilika za dokazivanje. Pa jedan, da, težak protivnik, jedan ABA ligaš. U svakom slučaju moramo se opet dobro pripremiti. To je još jedna utakmica u kojoj mi nemamo šta izgubiti. Jeli? I nakon kratkog predaha uz košaricu, a imamo puno još priloga koje smo radili, idemo sa studijskim gostom, 581. izdanje emisije Sport nedjeljom, 14. sezona. Nekada velika zlatna ljevica obilježio naš muški rukomet, a sada ga lagano lijepim slovima ispisuje i u ženskom dijelu rukometa. Trener Podravka Vegete, naš prijatelj, dame i gospodo, zagrijemo dlanove, Zlatko Saračević! A moja malenkost će ovdje tu stati da može kazati dobrodošli u još jedno druženje Sporta nedjeljom s rukometom. Zlatko, hvala lijepa na dolasku. Hvala što si me zvao. S Guštom tražili smo se, pa malo Dubrovnik, pa malo Zagreb, pa malo Koprivnica, pa malo Amsterdam, pa malo Norveška. Nema, dite nema, ali... Jesi tužan zato što smo ispali iz Lige prvaka? Pa jesam. Jesam, ali moraš biti realan. Mi smo to htjeli, mi smo mislili da možemo, ali na kraju kad se sve završi, bilo je realno. Bili smo blizu, ali smo bili isto tako daleko od tog vrha. Imali smo tu nesreću u žrijevu da smo izvukli tri izuzetno kvalitetne ekipe. Od možda šest u Europi mi smo izvukli te tri. Tako da moramo biti realni gdje smo, šta smo, nešto smo i naučili, ja se nadam, idemo dalje. Možemo li reći da su stvari, gledajući skupinu Lige prvaka za Podravku, ključne utakmice bile upravo taj Ferencvaros, jel? Pa je. Realno i Vipers i Metsu, ekipe ono, koje su kandidati za prvaka Europe, mi smo znali da ako imamo šansu da onda imamo protiv Ferencvarosa. Nažalost, protiv Ferencvarosa od dvije utakmice, mislim da smo bili skoro 80% obje utakmice bolji. Uh-huh. Na kraju nismo pobijedili. Kažem, možda je to, nama sad izgleda da nam je trebalo malo, ali malo svega. Malo obrane, malo napada, malo koncentracije, malo dobri odluka u onim ključnim trenucima, ali šta je tu, jer ne možemo sad plakati, idemo dalje. Dobili smo skupinu EHF, dakle Podravka Vegeta, za ove koji ne prate tako detaljno. Nakon ispadanja Lige prvaka nema Europe u Koprivnici. Skupina EHF, opet jaka skupina. Siofok Mađarska sa našom Penezićkom, sa Ježić, inače osvajači prošle godine istog tog kupa EHF. Kopenhagen i Rumunjska Magura. Prve dvije trebaju ići dalje. Kako ćeš, majstore moj, izmisliti ovo? Kako ćeš izmisliti da budemo drugi? Pa, opet ima nekakva logika da treba pobjeđivati. Ako mi je jasno da moraš pobjeđivati. Ako misliš, ako želiš pobjeđivati, ne smiješ izgubiti. Tako da, Čekaj, to je iz Alan Forda, jel da? Pa da. Tako da, znamo šta nas čeka. Mi, šta je najvažnije? Mislim da Podravka radi jedan dobar posao. Da smo mi u dvije godine ovo je već druga sezona kako radimo, da idemo sve više i više, da smo se vratili u Europu, gdje dugo godina nije Podravka bila na tom nivou i da svake godine, već u drugu sezonu, imamo zagarantiranih 12 utakmica u Europi. To je ono što je najvažnije, što s pozitivne stvari, dvorana je puna. Pa ajmo sad realno, gdje to u Hrvatskoj, gdje to u nekom klubskom sportu ima puna dvorana. Mi imamo tu sreću da, na primjer, kad igramo subotom, nedjeljom, utorak, više nema karata. Znači, vratili smo publiku u dvoranu, napravili smo nekakve rezultate, mi bi htjeli to još više, ali hajdemo polako. Ove godine imamo taj cilj da, kao što smo imali cilj da u Ligi prvaka napravimo pomak, nismo ga napravili, jer uvijek taj žrijeb koji odlučuje, pa nemaš nekad najbolju sreću. Imamo žrijeb koji je težak, ali koji mi mislimo da realno možemo ići u drugu fazu, da možemo ići u četvrtfinale. Zato treba biti drugi.
treba skupiti nekakvi 8 bodova, pa idemo utakmicu po utakmicu, pa ćemo vidjeti gdje ćemo doći. Natjecanje inače počinje u skupinama EHF-a početkom sljedeće godine. Magura, igramo doma. Kako to kažem, igramo doma. Odmah kad dođe Sarače, odmah postajemo Koprivničani, Splićani, Osjećani. Da naglasimo 4. i 5. prvog. Dobro, samo nemoj se ljuti na mene. Samo... da ljudi znaju. Ali čekaj, ček samo malo. Prošle godine je Podravka igrala isto skupinu Kupa EHF, jel' tako? I prošla je skupinu. Da, i onda se naletili na Hering. Da, onda smo na Dankinje i onda smo ispali u četvrtfinalu i tu smo bili jako blizu. Znači, za nekakav gol smo ispali i nadamo se da bi ove godine trebali bar jednu stepenicu više. Mm-hmm. Tako da mislim da kvalitet imamo. E sad tu odlučuje puno stvari sa strane, znači da zdravlje, koliko imamo igračica na raspolaganju, jer realno imamo jako, jako ubrzani tempo. Za neku usporedbu, ekipe koje igraju domaće prvenstvo su do sad odigrale u sezoni 8 utakmica, naše cure 20. Uh-huh. Znači imamo i ti problema, samo molim Boga da budemo zdravi. Da budemo koliko toliko možemo biti zdravi, da su dvije igračice već završile sezonu, otišle su na operaciju. Tako da je to najvažnije, a onda uz pomoć domaće publike da osvojimo, napravimo 3 pobjede doma, pa nešto moraš pobijediti vani da bi išao dalje. Da. Koji je forte ove tvoje ekipe u ovoj sezoni? Kakva je to ekipa? Od koga je satkana, protkana, kako god želiš? I na neki način, ono standardno pitanje, to sam te već jednom pitao, pa si odgovorio, pa te opet pitan, pa mi ponovo sad odgovori sa otklonom jednu godinu dana. Kako si zadovoljan u ženski rukometu? Sebe u ženskom rukometu. Golijat, sa dama, kako to fantastično izgleda. Znači, više sam pogledao utakmica Podravke na televiziji od prve do zadnje minute, od kad si ti tamo. Ne znam zašto, zbog tog time-outa, objašnjavanja, te tvoje energije koju prenosiš tamo, ali daj mi odgovor na početku. Koji je forte ove ekipe tvoje? Pa, forte ekipe da smo složeni na jedan način da tu ima od 16 igračica, da ima 4-5 strankinja koje donose taj kvalitet, koje donose tu prevagu na utakmicama, a ostalo su hrvatske reprezentativke. I evo sad, na primjer, ovaj tjedan je Team Vic, znači sve su igračice po reprezentacijama, ja imam 3 koje su ostale u Koprivnici, a i te 3 su se zahvalile, pa više ne igraju u reprezentaciji, znači to je skup odličnih igračica. Imamo klub koji ima tradiciju, koji je posložen na jedan fenomenalan način. Imamo velikog sponzora koji je iza nas. Glavni sponzor je Podravka firma koja je stala čvrsto iza tog projekta. I kažem, samo nam treba strpljenja, vremena, jer ne možeš ništa preko noći. Možeš, mm-hmm. ali samo se djeca prave preko noći. Tako da... Ni ona više. Ni to više. Ni to tako više da nam treba jedno strpljenje i moramo biti svjesni da je to rad na duge staze. Dobro. Sad ono drugo pitanje. Je li to ono što si htio? Mislim, što si htio. Što si mislio da ćeš se naći u tome u ženskom rukometu? Ali ne onom ženskom rukometu, ne znam, na nekoj srednjoj nacionalnoj razini, nego baš s pravom europskom iskoraku, pune dvorane. A ja sam imao tu sreću da, da sam trener koji je u godini dana, jednoj godini, bio trener u Ligi prvaka muškoj, pa u Ligi prvaka ženskoj. Znači, ajmo realno, u nekakvom vrhu rukometa u Hrvatskoj možeš biti u muškoj i ženskoj reprezentaciji kao izbornik u Zagrebu, Nekseu i Podravci. Mm-hmm. Ne podcjenjujem sve ostalo, ali to je vrh. I zadovoljan sam s tim što me tako veliki klub i pozvao da radimo jedan projekat koji je ozbiljan. Sa ženama kako je rad, to te jako zanima. Evo tu su djevojke pa i njihovi treneri. Nekako moje iskustvo sad mogu reći ovako, lako ih je trenirati, a puno teže voditi nego muški. Zašto? Zato što tu kod cura puno rade emocije. I na tim emocijama moraš puno raditi, na tim da su osjetljive. Ne mogu reći da su osjetljive, ali u pojedinim trenucima više igra srce i želja nego razum, i onda ih moraš smirivati da bi došli do nekakvog rezultata, i tu je možda najveća razlika.
Pogotovo kad mi igramo te utakmice Lige prvaka gdje su dvorane pune, gdje možda je komunikacija smanjena. Jako je teško to sve pohvatati, ali eto, pokušavamo nekako napraviti, ali uživanje sa curama rad, jer na svakom treningu daju 100%, daju maksimalno od sebe i muški znaju malo. Nemaš malo zabuško i trening. Da, nemaš potrebu s curama kazati kako je Vujo poludio. A dobro, nije u redu da komentiraš rad kolega. Svaki ima svoj način. Ma svaki ima svoj način, ali onaj ko se nije bavio sportom, onda on to ne zna koje su emocije. Kako na ženskoj puno izraženije, slažem se, ali u muškoj situaciji trener je taj koji, pogotovo kad je si veliki igrač, bio si veliki utakmice igrao i onda neke stvari ne idu u željenim tijekom i onda normalno da čovjek pukne u nekom trenutku, ali kažem, ja bi to pridao nekom žaru borbe i ako izgubimo taj nekakav, tu neku energiju, tu ludost, tu pa i bezobraštinu ako treba, ona kvragu. Postali smo ko Big Brother, to hoću kazati. Sve kamere snimaju praktički. Sad ne valja ni kad dođe Lino Červar i kad kaže ajmo za Hrvatsku i to je to. Ona kaže, vidi, on ništa nije rekao. Onda kad puno crta, vidi ga, on puno crta, on je laptop trener. Onda kad Vujo poludi, ona kaže, ma vidi ga kako je on nekulturan. Kako god okreneš to. Šta je bit svega? Utakmica traje 60 minuta. U 60 minuta ti imaš sve ukupno, znači jedna i druga ekipa ima 6 timeouta. To je 10%, je li tako? Tako je. I mi možda tu imamo taj zvučnik, taj mikrofon za tih 6 minuta, šta sve govoriš, ovi ostatak. Tako da, utakmica je to. Trener je u situaciji da ti sve vidiš, ali nemaš joystick da to rukovodiš. Ti nešto možeš promijeniti, pogotovo, ne znam ja stalno, žalim što nije ko u košarci da imaš puno više time-outa, da ti možeš prekidati ritam igre. Ovo ipak sa tri ne možeš puno promijeniti i onda se svi fokusiraju na to šta si rekao u tim trenucima, a možda si ti bio gori ili pametniji u onih ostalo vrijeme kad govoriš, ali kažem, to je samo tako. Da, ali ja moram te onda sad pitati, Zagreb muku muči ove godine? Pa ja sam bio trener Zagreba prije godinu i pol dana kalendarski. Znači, to je prošlo nekakvih možda 15-16 mjeseci, možda malo više. Od tih 22, ja mislim, dečka koji su bili kad sam ja bio, sad ih ima pet. Pet? Pet. Pet ili šest. Što su na papiru. Da, koji su neki od toga, nisu sad tu, jer su ozlijeđeni kao Božić Pavletić, na primjer. Teško je to. Teško je to svake godine ići iz početka i mijenjati ekipu i praviti rezultat u takvom natjecanju kao što je Liga prvaka gdje se ekipe stvaraju po 3, 4, 5 godina da bi napravili rezultat. Osjećam ja strah tvoj kad govorimo o tom muškom najelitnijem klubskom natjecanju. Pa nije strah, ali moramo biti svjesni da je to i muško i žensko. Mi ne kukamo za novcima, ali nekad moraš biti realan da, na primjer, budžet Zagreba je, na primjer, u egalu sa koliko košta Mikkel Hansen. I mi to sve zaboravimo. Znači, mi isto kad igramo taj Vipers što smo mi igrali je ekipa koja je stvarana par godina. I ajmo neko poređenje. Podravka igrala prije dvije godine. Znači, to je dvije godine, prije dvije sezone. Kvalifikacije sa tim Vipersom izgubili su 29 razlike. I mi smo sad došli u situaciju da ove godine njih dobijemo jedan razlike u Koprivnici, izgubimo tamo 6 i da nam nije dobro, da nam nije dovoljno. Znači, moramo nekad biti realni koliko se to stvara, koliko to iza toga svega stoji. Ali nema tu realnosti, to je opet sport. Mm-hmm. Kad se upali televizor u subotu navečer, ti hoćeš pobjedu. Kad dođeš u arenu, kad dođeš u dvoranu, ti želiš da tvoja ekipa pobjedi i to je jedino mjerilo. Jasno. I oko za kraj, moram te sve, završili smo malo previše s muškim rukometom, ali moram, jer kako ćemo Zlatka Saračevića iskoristiti, nego o reprezentaciji muškoj, pod uvjetom da budu svi zdravi, da bude sve kako treba. Je li se promijenila po tebi malo i karta i muške reprezentativne priče u kontekstu da ne smijemo baš svako natjecanje govoriti da idemo na zlatnu medalju, ili? Pa, Francuzi su 20 godina u vrhu.
nikad nisu rekli prije natjecanja idemo po medalje. Uvijek kažu idemo da budemo među prvi 5-6. Nije čudo što oni to tako govore. Nemaš pravo, nemaš pravo da kažeš idem ja po medalju u jednom sportu gdje se sad to širi. Šta bi onda rekli, imaju Norvežani, imaju Danci, imaju Španjolci, imaju Francuzi. Treba dalje nabrajati ove ostale Njemci. Znači, važno je da budemo u vrhu. A onda da bude sreće sa ozljedama, pa da onda se nešto užrijebu, jer tu se uglavnom odlučuje na nekim utakmicama. Jedna utakmica ti odluči sve. Zadnji puta je to bilo Brazil, je li tako? Tako je. Može se desiti, iako i to je sve jako veliki kvalitet. Znači, trebaš imati dobru ekipu, što imamo. Treba biti zdravi, daj Bože da budu svi zdravi. I kad odu tamo u onom ključnom trenutku, treba imati malo sreće, malo bolji rezultat i onda sve to drukčije izgleda kad dođeš u neko polufinale, kad se tu šanse za medalju, ali to je jako teško da se to sve poklopi. Siječanj mjesec doće vrlo brzo, tada je i Europsko prvenstvo za naše rukometaše, ali tada i nastavak natjecanja za našu najbolju ekipu Podravka Vegetu u kupu EHF. Rekli smo još jedan put, nakon Lige prvaka, kup EHF čeka Siofok, Kopenhagen i Magura iz Rumunjske. Upravo je Magura, Rumunjska, prvi protivnik u Koprivnici našem sastavu. Zlatko, hvala ti lijepo na dolasku. Uvijek je s tobom, onako malo viš kako mi to lijepo zamijesimo tijesto, a vi ćete sada zapleskati Zlatku Saračeviću. Puno sportske sreće, manje ozljeda, puno novaca i puno trofeja želimo našem prijatelju. Hvala vam, Zlatku. Puno smo toga već odradili kroz emisiju, ali moramo ovaj dio koji dolazi posebno naglasiti. Dio smo obitelji svih ovih godina bili, nekako ta obitelj je na kraju i pohvalila, barem dio ekipe Sporta nedjeljom, ali generalno onako na sceni naglasili su važnost ove emisije za njihova djelovanja, za njihove akcije i planove koje radi. Riječ je o Kineziološkom fakultetu u Zagrebu koji je proslavio 60. obljetnicu, a Sport nedjeljom bio je tamo. Nakon toga vidjet ćete naravno ko je sve bio na toj svečanosti. Malo ćemo govoriti i o šahu, o paraolimpijcima do kraja, ali i o našoj hrvatskoj vojsci. Imali su svoj dan, takozvani challenge dan, da vidimo koji je najbolji vojnik u Hrvatskoj. Kako postaješ najbolji? Važno je samopouzdanje. Tražiš ravnotežu. Stisneš zube i kad je teško. Pokušavaš iskoristiti svaku priliku i dati najbolje od sebe. Premium Visa kartica. Samo u grupi Privredne banke Zagreb. KTC i Marodi u zajedničkoj akciji. Kupnjom Marodi tjestenine u KTC centrima doniraš 1 kunu domovima za djecu bez adekvatne roditeljske skrbi. Sudjeluj i ti, jer naši mladi zaslužuju velike stvari. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me diše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja od struje. Bod do boda i čekate Škoda znači da je velika nagradna igra počela. Skuplje bodove vjernosti u automat klubu Ribaj Stars Varaždin i osvoji automobil Škoda Fabia Edition. Ukupna vrijednost nagradnog fonda iznosi 130.000 kuna. Ribaj Stars Varaždin. Otkrij igrača u sebi. Kad te glad počne roštiljat na laganoj vatri. Vrijeme je da isprobaš roštilju gladnim očima. Ukusno meso iz vlastite proizvodnje. Gladne oči postaće vaše omiljeno mjesto za svaku prigodu. 3 restorana u Zagrebu i 2 na Jadranu. Posjetite nas na gladne-oci.hr. Gladne oči za sit želudac.
Aquavive, Krapinske Toplice. Izaberi svoj put i koristi Kubo Quest ili Quest Lite. Budi slobodan, smoći se, planinari ili bicikliraj. Održi formu, trči, vježbaj i prilagodi svom stilu. Prvi mobitel za sportaše dostupan je u Semarku. Provjereno. Najbolja zabava u gradu. Maredo. Najveći neprijatelj svakog izbornika je dobro. Dobro nije dovoljno, mora biti odlično. Naći pravu mjeru i paziti baš na svaki detalj. Nikad stati i od svih, u svakom trenutku, beskompromisno tražiti maksimum. Jer onda je samo nebo granica. Zato je takva i moja kartica. Premium Visa kartica. Samo u grupi Privredne banke Zagreb. U godini u kojoj sveučilište u Zagrebu slavi 350. obljetnicu utemeljenja, jedan važan član obilježio 60 godina djelovanja. Kineziološki fakultet, nekada kao visoka škola za fizičku kulturu, kroz 6 desetljeća stvarao temelje za hrvatsko sportsko čudo. Tu su se stvarali prvaci i vođe. Iznjedrili smo brojne stručnjake u području sporta, edukaciju u sportu, doktore znanosti iz područja kineziologije, zapravo jako puno ljudi koji čine dobre stvari za Republiku Hrvatsku, za našu zemlju, od onih koji rade u školama i djecu uče kako se početi baviti sportom, do onih koji stvaraju vrhunske sportske rezultate po kojima je Hrvatska iznimno poznata u svijetu. U posljednje vrijeme stvari nekako nezaobilazna bez kifa, malo stvari kvalitetnih se može napraviti. Pa ja vjerujem to zapravo zbog toga što je ono što Hrvatska zapravo i najkvalitetnije ima, to je taj know-how koji dolazi iz ove kuće, koja zapravo educira vrhunski kadar. Bez znanja je vrlo teško doći do rezultata, pogotovo u uvjetima male baze koje ima Hrvatska i relativno loših materijalno teških uvjeta u kojima razvijamo sport i sve što je vezano za sport. Jesmo li pozitivci? Jesmo, ali uvijek. To želimo čuti od strane vas, pozitivni kad je hrvatski sport u pitanju. Pa gledajte, to mislim, mi uvijek gledamo pozitivno, naravno, i uvijek smatramo da ćemo biti bolji nego što jesmo, ali u ovom trenutku imamo puno toga što moramo napraviti kako bili još kvalitetniji nego što jesmo. Zašto se Kina i Hrvatska razvijaju tako dobro? Naš odnos je ušao u jedan od najboljih perioda u povijesti. Zašto? Jer se zasniva na poštovanju i kvaliteti, bez obzira tko je mali, a tko velik. I s obje strane dobitnoj suradnji. I Hrvati. Baš sam razgovarala sa našim studentima i postavila sam im isto pitanje. Zašto su Hrvati tako dobri u sportovima i pogotovo u nogometu? Moj kineski trener mi je rekao, zato što hrvatski narod ima jako dobar timski duh. Osim kineske veleposlanice, svečanosti u Zagrebu nazočili su veleposlanici Indije, Australije, izaslanici državnih i gradskih institucija, krovnih sportskih udruga, kao i brojni predstavnici domaće akademske zajednice i gosti srodnih ustanova i susjednih država. Svečano su uveličali i brojni aktivni sportaši, predvođeni za sada olimpijskim trojcem za Tokio, gimnastičarom Tinom Srbićem i braćom Sinković. Pa evo, sljedeću godinu nadamo se osvojiti olimpijsko zlato u dvojicu i onda ćemo za Pariz vidjeti, ali definitivno nastavljamo dalje. Velika je stvar stati pred ovakve sportske autoritete, pred ljude ovoga gdje si naučio sva svoja znanja po pitanju sporta i ono ovoga po pitanju struke, a ono što smo svi ponosni, a to su sportski rezultati naših trenera i rezultati rada tih trenera, sportski rezultati naših sportaša. Nakon odličnih rezultata stalnotenisača i plivača, najbolji hrvatski atletičari sa invaliditetom zabilježili su odlične rezultate na svjetskom paraatletskom prvenstvu koje se od 7. do 15. ovog mjeseca održalo u Dubaju. Na svjetskom prvenstvu, na kojem je nastupilo više od 1600 atletičara iz 124 zemlje svijeta, naši predstavnici osvojili su 4 medalje, srebro i 3 bronce. Milinko Vučić je u bacanju kugle za slijepe osvojio srebro. Ivan Katanušić je u kategoriji bacača diska sa potkoljeničnom amputacijom osvojio broncu. A treće mjesto osvojili su Matija Sloup u kategoriji bacača kugle niskim rastom,
te Mikela Ristovski u skoku udalju kategoriji sportaša sa intelektualnim teškoćama. Kako je bilo? Bilo je sve u svemu dobro. Ja sam očekivao, mislim ne očekivao, nego priželjkivao sam da budem drugi. Tako je nekako bila realna situacija. Ali bio sam vrlo blizu i zlata. Tamo je natjecanje dosta bilo loše organizirano. Ali evo, sve se na kraju dobro i završilo. Ja sam priželjkivao srebro, tako sam i na kraju završio, tako da za ova 2 cm uopće ne žalim. Prvo kraj, ja mogu reći da sam zadovoljna sa svojim rezultatom koji sam postigla u Dubaju i ja mogu reći, evo, šta reći, sad sam malo trenutno na pauzi i pripremat ću se, naravno, za Tokio. Napokon se trud isplatio, nakon, evo, ovo je 3. svjetsko prvenstvo. Moja prva velika medalja, brončana, jako sam sretan, zadovoljan. Ja i moj trener, ovo je veliki uspjeh za nas. Ovo je sve jedna velika škola koju ću sigurno uzeti u obzir na sljedećim natjecanjima, na Europskom prvenstvu, sljedeće godine u Tokiju. Ali iskreno, prezadovoljan sam s medaljom. Ovo je moja 7. velika medalja u karijeri. I evo ovim putem se želim zahvaliti HPO-u, Zagreb Športskom savezu osoba s invaliditetom, te ustanovi Uriho i ravnatelju Josipu za sve podrške koje ste mi dali ovu godinu. Nadam se da će iduća godina biti isto dobra kao ova i nadam se prvoj paraolimpijskoj medalji u svojoj karijeri. Imamo 4 medalje, znači nastavlja se niska osvajanja medalja na velikim natjecanjima i na svjetskom prvenstvu. Slično je bilo i u Londonu prije Rija. Dakle, možemo i od atletike očekivati odličan nastup na paraolimpijskim igrama u Tokiju. Savez sportova Grada Zagreba odradio je potkraj godine redovnu skupštinu na kojoj su bili prisutni svi predstavnici članica Saveza i kao što su nas navikli svih ovih godina, unisono i bez glasa protiv, prihvaćene su sve predložene točke dnevnog reda, kao i ona najvažnija kada je razvoj u pitanju, a to su financije koje će od iduće godine biti znatno veće. Sportski savez radi na svemu, pa tako i na informatizaciji koju vidjet ćete u narednoj godini kako će to sve funkcionirati. Puno bolje, puno kvalitetnije, puno brže i bit ćemo još djelotvorniji u budućnosti. Povećanje je financijsko, ali i u smjeru informatizacije, tako da će svi savezi aplicirati na natječaj. To su neki noviteti i u svakom slučaju unaprijedit će savez. U tijeku je javni poziv za program javnih potreba za 2020. godinu u sportu Grada Zagreba i što je novina od iduće godine, sve prijave na javni poziv idu putem aplikacije ZG Sport koji radimo zajedno u suradnji sa Gradskim odjelom za sport i mlade. Hoće im biti lakše ili teže? Možda će biti malo teže za početak jer je to novitet, ali u skladu sa uredbom i sa svim propisima će biti olakšano. Ono što smo čuli, 16. bit će veliki dan Saveza sportova Grada Zagreba, nagrade opet na trgu, Johan Franku. 16. 12. pozivamo i sve građane Grada Zagreba da dođu na proglašenje sportaša Grada Zagreba. Priredba će se održati na trgu, a poslije u Johan Franku ćemo popiti nešto. I samo još jednom da rezimiramo, koliko je bilo povećanje, koliko će biti svi zadovoljni u odnosu na prošlu sezonu? Znači, ja bih se još jednom zahvalio gradonačelniku, skupštini, svima. Sportski savez Grada Zagreba je dobio 9 miliona više u narednoj godini. Odlično, hvala puno. Hvala vama. Prije 5 godina Hrvatska vojska pokrenula je sportsko natjecanje Izazov tjelesne spremnosti Viribus Unitis. A ove godine po prvi puta natjecali su se i pripadnici oružanih snaga članica NATO-a, Italije, Litve, Kosova i Sjeverne Makedonije. Sve u čast vojnog namjesnika Ante Malića koji je poginuo u Domovinskom ratu 95. godine. Upravo tako, to je u stvari bila jedna vizija moja prije 5 godina da se to prenosi na međunarodnu razinu. Ove godine došli su nam znači Republika Makedonija, Sjeverna Makedonija, Litva, Italija i Kosovo. Iduće godine nadam da će to biti još većem broju, ali jednostavno ni sam kapacitet naše dvorane i svega živo je treba ćemo malo to ujednačiti, ali u svakom slučaju dižemo na veću razinu. Koliko ovo znači za spremnost Hrvatske vojske i obrambenog štita Hrvatskog? Da, definitivno je ovakva vrsta funkcionalnog treninga koji mi ovdje provodimo i koji ćete primijetiti ovdje na natjecanju je u stvari najbolji način pripreme hrvatskog vojnika za nešto što ga slijedi. Jednostavno, hrvatski vojnik ne može uvijek biti statičan i on uvijek mora znati šta je nešto i nalazi se niza nekakve zapeke i bilo čega. Zato moramo ga pripremiti na ono što nikad ne zna što ga čeka. Kakav je izazov, recimo ovako gledajući vrlo kratko,
običan čovjek ili jedan sportaš, je li može proći ovako jedan trenažni proces? Jedan sportaš može proći proces, međutim jedan rekreativac jednostavno mora promijeniti, naučiti tehniku izvođenja nekih stvari, ali međutim mi kao vojska i sve ove grane, ostale MUP, policije, sve, znači jednom moramo biti spremni i mi smo praktično naviknuti na ovakvu vrstu treninga. Viribus Unitis ili ti zajedničkim snagama, krilatica je koja je zapovjednika Dalibora Delića inspirirala da pokrene sportsko natjecanje Hrvatske vojske. Na prvom je bilo 35 sportaša, a ovoga puta čak 61 ekipa s ukupno 200 sportaša. Sport i vojnički duh gotovo su nerazdvojni, pa i Ministarstvo obrane ulaže dodatne napore za razvoj sporta. Ministre, za malo sportsko pitanje, bavite se sportom, jeste aktivni? Ne toliko, ali jesam, uvijek sam od svoje rane mladosti u športu, hodnji, trčanju, planinarenju, skijanju, plivanju, puno sportova. Kaže Dalibor Delić, izjedini začetnik ove ideje, da mu je želja internacionalizirati ovo u pravom smislu riječi, već je sad, ali da sljedeće godine ovo može biti zaista jedan pravi sled sporta u okviru Hrvatske vojske. Pa je, korak po korak, vidite koliko je tu sada zemalja, koliko je tu natjecatelja, znači sve ide u dobrom smjeru, ljudi su mladi, puni energije, one vrijednosti koje su ključne, odlučnost, izdržljivost, spretnost, snaga. Hrvatska zaražena sportom, vidim ja. Pa je, narod hrvatski voli sport, Hrvatska vojska je povezana isto sa športom. Vidimo i do sada ogromne uspjehe naših sportaša. Ja njih još jednom čestitam. I kao što sam rekao, investiramo jako puno i u sportske terene i u sportske objekte po vojarnama, tako da ljudi imaju i sadržaje potrebne da se mogu baviti športom i sam osobno dajem primjer svim vojnicima, dočasnicima i časnicima na puno tih aktivnosti, tako da sve u svemu ide jednim dobrim smjerom. Kako postaješ najbolji? Važno je samopouzdanje. Tražiš ravnotežu. Stisneš zube i kad je teško. Pokušavaš iskoristiti svaku priliku i dati najbolje od sebe. Premium Visa kartica. Samo u grupi Privredne banke Zagreb. Ispitaj. Istraži. Isprobaj. Izvidi. Skloni se. Isplivaj se. Ispuši se. Zavuci se unutra. Izvuci se van. Pogledaj. Pogledaj opet. Slijedi kompas i izgubi se za svijet oko sebe. Jer svaki dan otkriješ nešto novo. KTC i Marodi u zajedničkoj akciji. Kupnjom Marodi tjestenine u KTC centrima doniraš jednu kunu domovima za djecu bez adekvatne roditeljske skrbi. Sudjeluj i ti, jer naši mladi zaslužuju velike stvari. Vašeg uspjeha. Izaberi svoj put i koristi Kubo Quest ili Quest Lite. Budi slobodan, smoči se, planinari ili bicikliraj. Održi formu, trči, vježbaj i prilagodi svom stilu. Prvi mobitel za sportaše dostupan je u Semarku. Bod do boda i čekate Škoda, znači da je velika nagradna igra počela. Skuplje bodove vjernosti u automat klubu Ribaj Stars Varaždin i osvoji automobil Škoda Fabia Edition. Ukupna vrijednost nagradnog fonda iznosi 130.000 kuna. Ribaj Stars Varaždin, otkrij igrača u sebi.
najveći neprijatelj svakog izbornika je dobro. Dobro nije dovoljno, mora biti odlično. Naći pravu mjeru i paziti baš na svaki detalj. Nikad stati i od svih, u svakom trenutku, beskompromisno tražiti maksimum. Jer onda je samo nebo granica. Zato je takva i moja kartica. Premium Visa kartica. Samo u grupi Privredne banke Zagreb. Odigran je naš najveći nogometni derbi i to bez pobjednika. Na Maksimiru Dinamo i Hajduk igrali su nerješeno 1-1, a aktualni prvak ostaje na 4 boda prednosti ispred drugoplasiranog Hajduka. Igrači Gorice nastavljaju sa dobrim igrama, ovoga puta slagali su Varaždin 1-0, a u Koprivnici Slaven Belupo došao je do željenih bodova, s 1-0 bolji su bili od Lokomotive. U 9. kolu košarkaške HT Premier lige Gorica je izgubila od Cibone 75-50. Split je bio bolji u gostima kod Šibenika 79-71, Solik Puntamika je izgubila od Zadra 80-61, Alkar je u zbudljivoj utakmici kod kuće s pola koša izgubio od vrijednosnica Osijek. U rukometnoj SEHA ligi rukometaši PPD Zagreba doživjeli su još jedan poraz i to na gostovanju u Brestu kod Meškova, bilo je 33-29. A u trećem pretkolu EHF Kupa rukometaši Nexa izgubili su od portugalske Benfike 28-24. Rukometašice pak Podravka Vegete nakon ispadanja iz Lige prvaka saznale su protivnice u EHF Kupu, a to su mađarski Siokop, rumunjska Magura i danski Kopenhagen. Na Davis Cup tjednu u Španjolskoj Hrvatska je kao branitelj naslova u pomlađenom sastavu izgubila od Rusije i domaćina Španjolske, koja je na znanje i mišiće Nadala došla do samog kraja. U finalu Hrvatskog waterpolo kupa igraće Zagrebačka Mladost i Dubrovački Jug, svojevrstan waterpolski El Clasico, a kod žena snage će odmjeriti Mladost i Splitski Jadran. Veliko priznanje za hrvatsku atletiku stiglo je iz Monte Carla na predstavljanju kontinentalnog tura, gdje je Hanžekovićev memorial uvršten u zlatnu kategoriju. A startala je skijaška sezona svjetskog kupa u finskom Leviju, gdje će naši muški predstavnici hvatati prve bodove. Kad smo kod skijanja, treba reći da je naša proslavljena skijašica Janica Kostelić zbog obiteljskih obaveza odstupila s pozicije državne tajnice Središnjeg državnog ureda za sport. I došli mi lagano do kraja u tom dijelu emisije, na samom kraju, ali to je iznimno nama važno. Predstavimo naše sportske kolektive koji su u jednom dijelu naša publika, ali prije svega naši prijatelji. Pa evo, ovoga puta red je došao na odbojkaški klub Dinamo. A kad već govorimo o odbojkaškom klubu Dinamo, ne možemo ne kazati da naš prvak Mladost, govorimo o muškoj selekciji, u ovom tjednu koji ispred nas igra uzvratnu utakmicu protiv lisabonske Benfike. Još jednom to kažemo, uzvrat u dvorani Bojana Stanića na Savi, treba napuniti dvoranu, napraviti atmosferu, pravilo zlatnog seta. Svašta je moguće ako prođu lisabonsku ekipu, idu u skupinu Lige prvaka, to smo zadnji put imali kad si Tinino bio ovako mali. Dobro, tad si bio mali, valjda se tad bio mali, ili ti se ne mijenjaš, ti si uvijek isti. Tad sam igrao još. Da. Edo ga, na! Hvala lijepo na dolasku, drage dame. A i Nino, trener i Spiritus Moments od odbojkaškog kluba Dinamo, koji ne traje dugo, ali u tom vremenskom periodu došli ste do toga da koliko tih selekcija ima u odbojkaškom klubu Dinamo, koliko tih djevojčica, dama, djevojaka danas nosi dres Dinama. Pa da te ispravim za početak, trener je Željko Nojić, ja sam sportski direktor kluba. U klubu djeluje 650 igračica podijeljenih u 308 natjecateljskih ekipa. I to nam je peta godina djelovanja. Govorimo o Željku Nojiću koji je bio aktivni, veliki igrač u Mladosti, ili taj? I trener, osvajač. Da, ne, kupa, ne, znači, i prvenstva Hrvatske. Znači i strukovno se ojačali ste se u posljednje vrijeme. Koliko egzistira klub? Koliko dugo traje? Ovo je sad peta godina. 4 pune godine su iza nas. Ono što je iznimno važno, otkud naziv imena Dinamo? Znači, Nino Matijačić, jedan od onih naših trenera za koje sigurno ćemo reći jednog dana,
Kad se bude, znaš, kad se radi o almanah, ona će reći Nino je osvojio zlatnu europsku medalju sa jednom od naših nacionalnih selekcija i nakon toga više nikad niko vjerojatno sljedeći 30 godina, ne zato što ne bi htjeli. To je generacija Dijane Rešić, Sene Ušić i tako dalje. Nakon toga odlazak u nekakav svoj klubski, ne reprezentativni, nego klubski dio, pokrenuo si, ovo je nekako tvoja ideja da klub pokreneš i da se zove Dinamo. Pa baš je to europsko zlato bilo okidač. Dobio sam puno naputaka, da tako nazovem, da osnujem svoj klub. No međutim, preuzeo sam, jasno, pomoću svojih suradnika, odbojkaški klub koji je osnovan 2006. godine, današnji Dinamo. A životna želja mi je bila da imam klub takvog imena. Od malih nogu još dok sam bio nogometaš. Znači to ima veze s nogometom, je li tako? Sigurno. Apsolutno. Gdje Dinamo danas egzistira? Praktički nema pozicije, kad govorimo o gradu Zagrebu, gdje nemate svoju ispostavu, kažemo tako. Pa da, baza nam je na Peščenici, sportskoj dvorani gradskoj, gdje naše seniorke igraju utakmice prve lige. Uh-huh. A imamo na 17 lokacija po Zagrebu, znači cijeli Zagreb smo obuhvatili, naše škole odbojke. Praktički imate sve one onih najmanjih do seniorki, one danas, sutra koje žele postati male odbojkašice. Kome se mogu javiti, gdje vas mogu pronaći? Pa imamo, najmlađa igračica nam je petogodišnja Cvita, a najstarija nam je 26-godišnja doktorica ortodoncije, seniorka, nema je danas ovdje, Ana Marija Bazina, a igračice, odnosno roditelji, se mogu javiti na bilo koje od naših kontakata koje mogu naći na Facebooku ili Instagramu ili web stranici OK Dinamo Zagreb. Znači, apsolutno u skladu sa vremenom i 21. stoljećem. Vas je lako nađe na društvenim mrežama, takozvanim digitalnim komunikacijama. Hvala lijepa na dolasku. Evo, samo još jedno pitanje. Je li malo Dinamo, ovaj nogometni, pomogne vama malo? Surađujemo, što se vidi po ovim zastavicama. Jučer smo bili gosti na utakmici. Nogometni klub Dinamo pozvao nas je u goste, znači to je jedna u nizu od suradnji. Do sad smo već obavili nekoliko marketinških aktivnosti. Sljedeće su planirane za advent, pa za Valentinovo, tako da dobro surađujemo. Ne sumnjamo u inventivnosti ideje Nina Matjačića, znamo se jako dugo, znamo tvoju ljubav prema odbojci i prema, pogotovo ženskoj odbojci i prema kvalitetnom rezultatu. Djevojke, hvala lijepa na dolasku, vjerujem da je bilo zanimljivo, malo Igor Bišan, malo Zlatko Saračević, malo prilozi. Nino, puno uspjeha želimo u radu. Hvala. A mi se, dragi prijatelji, vidimo za tjedan dana, u isto vrijeme, na isto 20 mjesto. Sati, a gdje drugdje nego na Sportskoj televiziji. Lijepi pozdrav. Ja, veliki pozdrav!